Pred nama je još jedan Uskrs koji donosi mnogo neizvjesnosti i strahova, prvenstveno egzistencijalne naravi. Sve više onih koji su bez posla, onih koji su obespravljeni i napušteni, koji su sami. Unatoč svim nedaćama ne smijemo klonuti duhom. Mislim da moramo gojiti tu unutarnju nadu. To je ona, koliko puta smo kazali, jedna božanska iskra u čovjeku koja ne dopušta da se čovjek miri sa sudbinom koja ga nemilosrdno bije sa svih strana, bilo da se radi o ekonomskim, društvenim, moralnim i nekim drugim pitanjima. Svjestan teške situacije u kojoj se nalaze mnoge obitelji i pojedinci, nadbiskup Strakić pozvao je sve one koji imaju utjecaja i koji su preuzeli kormilo države da budu mudri i pronađu put oporavka i izlaska iz teške situacije. I molimo doista za one koji su preuzeli odgovornost u našem društvu da pronađu što prije taj, rekao bih, ključ preobrazbe na svim mogućim područjima, pa evo, od te infrastrukture, pa dalje, infrastrukture tog materijalnih uvjeta da mogu živjeti jednim normalnim ljudskim životom. Put nije nimalo lak, dokaz tome su brojni pokušaji koji često nisu davali željene rezultate. Nažalost, i oni koji se razumiju u ekonomiju, koji se razumiju gospodarstvo i koji nisu dovoljno, ja bih kazao, mudri da pronađu izlaz iz svega toga. Ili oni opet koji su dobili povjerenje naroda ne mogu pronaći to. Ja ne bih rekao da je to zloba, da to nema dobre volje, nego jednostavno se ne pronalazi izlaz. Tu i tamo se nešto tapka, nešto traži, nešto se poduzima, ali rezultati nisu, Bog zna kakvi. No svima nama putokaz mora biti spasitelj koji ni jednog trena nije gubio nadu i nije dvojio u uskrsnuće i novi život. Nadbiskup Srakić prokomentirao je izbor novog pape kojeg drži dobrim pastirom i čovjekom koji će unijeti promjene u katoličku crkvu. Upitan hoće li crkva, pa i on sam, slijediti primjer svetog oca Franje i kao i on težiti skromnosti, odgovorio je u svom jedinstvenom stilu, komentirajući pozlačeni križ pastira Đakovačko-osječke nadbiskupije. Što god srebra? Nema, ma kaki to je. Nije sve zlato što se žuti. Ne vidim da su neke unce. Ne, to je. Samo se malo ofarbalo.